pitanje Gospodnje. Šta govore ljudi? Ko sam ja? A to Gospod, braćo i sestre, i sve nas danas pita. To pitanje svaki dan postavlja svima nama. Šta govorite vi, srpski narode, za mene? Ko sam ja? A evo, braćo i sestre, nema što mi da izmišljamo odgovore. Ako pripadamo pravoslavnoj crkvi, ako hodimo putem svetih apostola, mi odgovor imamo u srcu. Odgovor, pazite, on odjekuje našim umom i lako se preliva kroz naše riječi. Ako smo na apostolskom putu, mi odmah znamo odgovor. I ne samo što znamo odgovor, nego mi vjerujemo kako su apostoli vjerovali. Naša vjera je nazidana na kamenu vjere apostola Petra. A na tom kamenu nazidan čovjek je nepokolebljiv. Nikakve sile njega ne mogu da pokolebaju. Nikakvi vjetrovi, nikakvi neprijatelji i vidljivi i nevidljivi, ni ljudi, ni đavovi. Jer to je apostolska tvrda vjera. A izraz ili ispovijedanje te vjere, sažeto ispovijedanje, glasi ovako, braćo i sestre. Ako ne znamo ispovijedanje apostola Petra, ako ne znamo vjeru apostola Pavla, ako ne znamo vjeru otaca 7 vaseljenskih sabora, ako ne znamo i ne stojimo životom iza simbola vjere, mi, braćo i sestre, ne pripadamo crkvi. Pritom, to crkva nama otkriva. Vi mi ne pripadate. Ako ovako ne vjerujete, vi niste moja djeca. Vi niste moj narod. Vi ne možete primiti moje blagoslov. I vas će vrata adova nadvladati. A vrata adova, to je, braćo i sestre, po tumačenju svetih otaca, grijeh. Jer ko uđe na vrata grijeha, taj je ušao na vrata ada, to jest paklo. Samo vjera apostolska, vjera pravoslavna, pravoslavlje kao pravoživlje, jer ne može pravoslavan čovjek da bude bez života po vjeri. To što mi danas imamo plastičnu pobožnost, najlonsko pravoslavlje, pravoslavlje na tetovažama, pravoslavlje na majcama. Mi zanijeti duhom ovoga svijeta pa mislimo da je Sveti Sava jedan od fudbalera. Hoćeš da ga nosiš na dresu, hoćeš da ga nosiš na leđima i da trčiš po pistama, demonskim pistama, demonskim trkalištima. Ti misliš da ime Božje je to tek tako, pa možda ga vrtiš po ustima i da ga kombinuješ sa psovkama. Ime Božje kroz psovku da izgovaraš, uzaludno da ga uzimaš, u hram Božji bez straha Božjeg da dolaziš, prema tradiciji svoje vjere da se odnosiš kao mrcin. Kako ti hoćeš kad se tebi hoće, koliko tebi odgovara. To, braćo i sestre, to nema veze sa crkvom, razumijete? To nema veze sa pravoslavljem. Nikad to nije bilo pravoslavlje. Neće, braćo i sestre, ni danas biti. Mi možda se upiremo malo, pa ajde još malo glasača, ajde još malo više da nas bude, pa će oni prihvatiti ovo naše mlako vjerovanje, pa će se ozakoniti, pa će postati novi standard vjere pravoslavlje. Nikad to neće biti, braćo i sestre, nikad. Pa makar ostala još trojica odana vjeri, takva će vjera biti u njim. Oni će biti ispovjednici prave, žive vjere Božije i naslednici
svetih apostola, a te milijarde zanesenih, one širokim putem mogu da idu. Bez obzira na zastave, barijaktare i pjesme koje pjevaju na tom putu. Opijeni zabludom i gordošću duhovnom i grijehom opterećeni. Vjera pravoslavna, braćo i sestre, ona je vjera koja je otporna na grijeh. Pravoslavan čovjek, njega grijeh ne može da nadvlada. Borit ćemo se, ali ćemo i da pobjeđujemo silom Božjom kroz vjeru apostolsku. Ako vjeruješ kao apostol, pobjedit ćeš ti grijeh. Ako ne vjeruješ apostolski, ima da žongliraju sa tobom. Pogledajte narod danas. A to je žongliranje, braćo i sestre, sa narodnim masama. Narod je, otkačivši se od predanske karike Svetoga Save, svete braće Kirile i Metodije, od vjere svetih 7 vaseljenskih sabora, naš narod većim dijelom ne zna da ti sabori i da ti oci postoje. Oni ne znaju mnogi da postoji apostolsko predanje. I ne nazidani na tom temelju vjere postaju lak plijen za grijeh. Pogledajte kakav grijeh nas danas, braćo i sestre, nadvlada, sodomski grijeh. I to je sad već ušlo u fazu koja ne potrebuje komentara. I danas ulazimo u takve etape da zaista nema komentara. Jedino što je blagosloveno jeste čutanje dubokog pokajanja, duboke molitve, vapajne molitve da nam Gospod oprosti. Vjera apostolska, simbol, obratimo pažnju, to je vrlo bitno, simbol vjere svetih apostola, konkretno svetog apostola Petra. Na pitanje šta govorite, ko sam ja? Apostol Petar odgovara: ti si Hristos, Sin Boga živog. To je, braćo i sestre, apostolska vjera. To je apostolska lozinka. To je lozinka jedne svete, saborne i apostolske crkve. Ukoliko ja ne vjerujem da je Hristos, pazite, istorijski Hristos, rođen u Vitlejem, začet u utrobi presvete Djeve, koji je raspet na krstu, na Golgoti, koji je vaskrsao, koji se vaznio na nebesa i sjedi s desne strane Oca. Ako ne vjerujem da je on Sin Boga živoga, da je Bogo čovjek, ja nisam, braćo i sestre, od apostolskog soja. Ja sam po duhu nesoj. To nije apostolski soj, to nije apostolsko sjeme, to nije plod crkve Hristove. Ne može takva vjera i ne mogu takvi plodovi da niču na drvetu, na čokotu, na Hristu, braćo i sestre. Ne može takav život da niče iz čokota svetoga Boga, razumijete? Mora da bude sve. Evo, pogledajte, svi svetitelji naše crkve, to su plodovi vjere pravoslavne, to su plodovi vjere apostolske. Ako smo apostolska čeda, apostolski soj, onda to treba da se vidi, to treba da se omiriše, to treba da se okusi, pa to treba slatko da bude u ustima. Kosti treba da mirišu, sila da se projavljuje, da se vidi čiji si. Po tebi odmah da se vidi ko ti je otac. Mi danas mnoge ne možemo da vidimo jesu li bijelog, žutog, crvenog, tena od površine zauzete tetovažu. To više nije tetoviranje, to je štampanje, braćo i sestre.
I šta reći ćemo za takvog čovjeka? Eno ga, ono ti je sin crkve. Onakvi zelembači niču na čokotu Hristovu. Ti si Hristo, sin Boga živog. To je, braćo i sestre, vjera. Na toj vjeri crkva počiva do dana današnjeg. I vrata adova, dakle sila grijeha, neće je nadvladati. Mene može da nadvlada ako otpadnem od te vjere. Ne može, nego će sigurno da me nadvlada. Ukoliko budem vjerovan kao grešan, nakalemljen na čokot, to može odmah da se proba, braćo i sestre. Ovo što pričam, to odmah može da se praktikuje. Koliko god da si grešan, koliko god da si pao, koliko god da si nejak, nakalemi se. Odreci se te nevjere, tog sujevjerja, te gordosti, nakalemi se na čokot apostolske vjere. Vjeruj ti kao sveti apostoli i osjetit ćeš u sebi novu silu. Ne tvoju, nego božansku silu. Bog će živjeti u tebi. I sila grijeha, to jest vrata adova, ne mogu te nadvladati. Ne mogu onoga koji je u tebi, koga si vjerom apostolskom primio, kojim si se u crkvi apostolskoj pričestio, prethodno se krstivši u njegu. Jer mi ako vjerujemo, mi ćemo je se krstimo. Ako vjerujemo, mi ćemo tu vjeru i da ispovijedamo. Ako vjerujemo, mi ćemo tu vjeru i da živimo. Ako vjerujemo, mi ćemo onim u koga vjerujemo i da se pričašćujemo, njime da se hranimo. I on će, braćo i sestre, da se bori za nas protiv sila tame, protiv smrti. A šta se bori? On će da pobjeđuje kroz nas. On će sijenkom našom da djeluje, kako je djelovao preko sijenke apostola Petra. On će kroz znoj apostola Pavla da isjeljuje neizlečive bolesti. Kosti njihove, braćo i sestre, postaće bedemi, nepokolebljivi bedemi crkve. Evo kosti našeg svetog oca Vasilija, bedem. Ne može niko da pomjeri. Kakve sve sile ne udaraju na ovaj narod i sa istoka i zapada, sjevera i juga, međutim, ostroške kosti, ostroške mošti nikud ne mrdaju, braćo i sestre. To je vezano, to je svezano sa nebom. To su apostoli svetoga Vasilija Ostroškog, vjernog naslednika apostolskog predanja, po vlasti koju im je Bog dao, svezali na nebu, sa nebom. Što svežete na zemlji, bit će svezano i na nebu. A fino sveti Vasilije kroz crkvu apostolsku i evo ga, vezan sa nebesima. Pa ne idemo mi gore pogled da bacamo sa ostroške stijene, no ulazimo u onu crkvu. Ništa da ne vidimo, ništa da ne pitamo, nego svetinju da celivamo i pomoć da primimo. A ta pomoć ne dolazi od zemlje, od praha, no od sile nebeske kroz sveca Božijeg apostolskog soja i učenja.